4K pogled sa vrha Glica, 211 na Zelengor, na Jeliju, Treskavicu. Drago, sedlo, daj to vidiš ovdje, ne da vidiš. Uvijek mi galam ima 4K. Jahorina, Peručica, Rašuma, Peručica, Ljubišnja u daljini, Aglić, Crnogorski Maglić. Ovo je Olujak. Ovdje Lica 253. Badnjine. Lebršnik. Tamo daljine Gacko. Požari. Čemirno ovdje. Dolina Sutjeski.